Dobar dan svima. Nadam se da se svi vidimo i čujemo. Ja sam se malo ugurala među moje suradnice i kolegice. Lijepo vas pozdravljam ovdje iz Masarikove ulice, iz Zagreba. Zgrada nam je suncem okupana, ali evo mi smo unutra i jako nam fali da se vidimo s vama uživo. Međutim, u ovakvim nedobima i ovo će biti ok za sada. Ja sam Petra Pavić, urednica za glazbenu umjetnost i kulturu u školskoj knjizi. Neki me već poznaju, međutim nije me bilo 3,5 godine. Pa ako sam nekome nova, sad sam se predstavila, čućemo se, bit ćemo u kontaktu. Danas su sa mnom vaše kolegice, moje kolegice, Ozana Bjelonjić iz 15. gimnazije u Zagrebu i Ivana Petravić iz gimnazije u Velikoj Gorici. Hajde, stalno pazim da se vidim. Ona će vam danas pokazati puno toga. Imaju jednu temu kroz koju će vas provesti, zanimljivu naravno svima nama. Kroz tu temu pokazat će i nekakve naše novitete. Znate da nam je u 4. razredu gimnazije nova knjiga, vjerojatno ste ju već fizički i vidjeli. Tiskani formati su uvijek ograničeni, ono što smo htjeli stavili smo unutra, a ono sve što još želimo i gdje puštamo da nam mašta radi, to je sve u našoj, na našoj e-sferi, u dodatnim digitalnim materijalima i kroz to će vas provesti naše kolegice Ivana i Ozana. Ja zapravo ne bih puno duljila, one su puno toga pripremile, bit će vrlo sadržajne, ja ću se povući u chat, pa ako će netko imati za vrijeme trajanja webinara pitanja, slobodno se javite, tipkat ćemo se, a nakon svega toga vidjet ćete i moj kontakt, neki ga već imaju. Važno mi je da znate da se možete javiti uvijek sa bilo kakvim pitanjima, sa bilo kakvim novim sugestijama i idejama i sa nekakvim osvrtima i sugestijama koje ćemo mi naravno vrlo rado poslušati i uvrstiti. Mislim da sam se ispričala, evo, još se pokažem jednom i prepuštam vam s kolegicama. Uživajte. Hvala. Evo, dobar dan svima. Zahvaljujemo Petri na uvodnom predstavljanju i pozivu naravno školske knjige za održavanjem još jednog webinara kroz koji ćemo vam približiti novitete suvremenog izdanja glazbene umjetnosti za 4. razred gimnazijskog obrazovanja. Upravo u smjeru tih noviteta stavit ćemo naglasak na novo poglavlje ugrađeno u strukturu udžbenika, a to je trenutno sve prisutna i izuzetno popularna filmska glazba. Stoga u nastavku ovog webinara prepuštam riječ nakratko svojoj kolegici Ozani Bjelonjić i pozivam je da nam detaljnije predstavi mogućnosti i prednosti navedene tematske jedinice ovog udžbenika. Pa evo, Ozana, izvoli. Hvala ti, Ivana. Dobar dan svima. Sve vas lijepo pozdravljam iz školske knjige u ime školske knjige. Evo, ja sam dobila čast da vam na početku našeg današnjeg druženja predstavim novost koju je za vas pripremila školska knjiga. To je nova tematska jedinica filmska glazba. Dakle, kao što svi znamo, zahvaljujući tehnologiji 20. i 21. stoljeća, glazba je zapravo postala jedno ravnopravno izraženo sredstvo u tom najpopularnijem mediju današnjice, a to je film. I njezina uloga u filmu za nas ima jako važnu težinu, da to tako kažem, neprocjenjivu važnost i vrijednost. Ona utvrđuje okolnosti, vrlo jasno prenosi raspoloženje iz filma na nas same, ukazuje nam na detalje koji pomažu da razumijemo zaplet, da razumijemo priču filma, pomaže nam dočarati vrijeme, mjesto radnje, pomaže nam čak i da se identificiramo s likovima, zapravo povezuje tu našu emociju sa događajem na platnu. I također, što je jako važno, sudjeluje u tome da mi zaboravimo da je film taj jedan tehnološki proizvod, da uđemo duboko u priču, da ju doživimo. I na kraju, ona ima i nekakvu sociološku vrijednost, svojevrsna je razglednica vremena i društva, jedan, ja bih se usudila reći, čak i povijesni dokument o nekakvom određenom trenutku. Pa evo, upravo tom idejom vodila se doktorica znanosti Irena Paulus pripremajući za nas ovo poglavlje o filmskoj glazbi u udžbeniku Glazbena umjetnost 4. Njezino veliko istraživačko iskustvo i znanje stečeno na tom osobnom razvojnom putu preko magisterija i doktorata iz područja filmske glazbe u udžbenik je donijelo jedan pregled razvoja filmske glazbe kroz dosta kvalitetne, probrane, sistematizirane glazbeno-filmske primjere koji su popraćeni vrlo jasnim tumačenjem sadržaja. Na početku te nastavne cjeline, odnosno tematske jedinice, navela je
dva važna pojma i ja smatram da je na samom početku važno naše učenike upoznati s tim terminima. To su prizorna i neprizorna glazba. Prizorna, odnosno dijegetska glazba je sva ona glazba koja je dio filmske radnje na način da njezin izvor vidimo u prikazanoj sceni, dok je neprizorna, odnosno nedijegetska, taj jedan, ja sam ga ovdje nazvala umjetni dodatak, čiji izvor je izvan našeg vidnog polja i čija je uloga potpuno drugačija od prizorne glazbe. Oba pojma su objašnjena dosta jednostavno uz opis te njihove uloge u filmu, gdje mi saznajemo da je ta uloga neprizorne veća, jer ona pomaže u stjecanju upravo tog dojma realiteta u filmskim scenama koje sam spomenula, a spominjat ću ga još nekoliko puta. I s obzirom na činjenicu da povijest filma zapravo prikazuje razvoj filmske glazbe, sadržaj nas dalje vodi kroz taj jedan povijesni pregled. Povijesni pregled filmske glazbe, vjerovali ili ne, započinje u vrijeme nijemog filma, kad je kino dvorane punila publika željna tog novog medija. Ja vjerujem da nisu ni sanjali što će se sve u bliskoj budućnosti dogoditi. Vrlo brzo glazba je počela pratiti nijemi film. Prvo sa jednom svrhom da prikrije na nekakav način buku tog projektora, tih njegovih tehničkih nedostataka, a zatim s vremenom je dobila ulogu opisivati određene pojave na platnu. Brzinu razvoja tehnologije pratio je i razvoj filmske glazbe, koja je od tog nijemog filma preko zvučnog filma vrlo brzo postala neizostavan dio filma, dajući mu upravo tu jednu dimenziju realiteta koju sam već spominjala. Kao zvučni film Irena Paulus vam navodi pjevača džeza. Vjerujem da ste svi dobro upoznati sa tim filmom. U e-sferi, odnosno u videoteci e-sfere, to je prvi primjer od svih onih mnogih odabranih koje ćete imati priliku pogledati. E sad, zbog tog jednog oduševljenja zapravo publike sa zvukom, a i činjenice da su ljudi doista hrlili u kina da čuju taj zvuk, popularizirali su se filmovi u kojima je glazba imala najvažniju ulogu sa jednim posebnim naglaskom na musical. Jedan od prvih takvih filmova koji se istaknuo, a ističe ga i naša kolegica, bio je Čarobnjak iz Oza, odnosno filmska adaptacija istoimenog musicala, u kojem su pjesma i ples bili sastavni dio filmske priče, to je bila nekakva novost. A ono što je uslijedilo je početak danas jedne uobičajene prakse, a odnosi se na primjenu Wagnerove tehnike, pardon, leitmotiva. Znači, u filmskoj glazbi ona predstavlja jedan motiv, odnosno temu koja prati određeni lik, nekakav predmet, emociju, događaj, ovisno o potrebama i sadržaju filma. I tada, u to vrijeme, Max Steiner je kroz primjenu leitmotiva došao na ideju stvaranja ilustrativne glazbe u filmu, kojom je vrlo uspješno opisivao i pratio pokrete s ekrana. I zbog te primjene te tehnike skladanja u animiranim filmovima, ona je dobila naziv Mickey Mousing efekt. Svi ovi pojmovi koje sam ja do sad navela objašnjeni su, vjerujem da ste već i vidjeli u udžbeniku, prati ih upravo ovakav jedan slijed izlaganja kakav sam ja iznijela vama, naravno nešto opširniji, i popraćeni su dodatnim primjerima. Ono što je uslijedilo, doba je procvata filmske glazbe, koje je za posljedicu imalo otvaranje glazbenih odjela u okviru filmskih studija, davanje puno, puno većeg naglaska na važnost kvalitete i primjene glazbe u filmu, a sve to odvijalo se paralelno sa zlatnim dobom hollywoodskog filma, samim time i zlatnim dobom hollywoodske filmske glazbe. Pa sam ja ovdje navela neke skladatelje koji su se na tom putu istaknuli. S vremenom su se, znači, razvile stilske smjernice filmske glazbe i pojavila su se ta kultna imena poput Mancinija, Rote, Morricone, pa čak i Williamsa, za kojeg meni osobno pa izuzetno teško prihvatiti da on pripada generaciji starijih skladatelja. Njegovu ostavštinu na polju filmske glazbe teško će neko dosegnuti. Te prepoznatljive suradnje sa Spielbergom, preko Lucasa, preko serijala Star Wars, upravo on zadao je jedan izrazito visok standard koji danas mlade generacije skladatelja filmske glazbe 21. stoljeća moraju nastojati zadržati. Posebno
mi ovdje istaknula činjenicu da je John Williams prvi, za sad i jedini skladatelj, koji od Američkog filmskog instituta, znači to je jedna nacionalna neprofitna organizacija koja je posvećena i obrazovanju i nadahnjivanju umjetnika i publike kroz razne inicijative koje zagovaraju i prošlost i sadašnjost i budućnost filmske umjetnosti. Dakle, od njih dobio je nagradu za životno djelo kao prvi skladatelj ikada. To je velika stvar za glazbu, za skladatelje, za filmsku glazbu, naravno i za njega samog. Danas filmska glazba predstavlja jedan suvremen način skladanja koji uključuje uporabu računala, raznih digitalnih tehnologija u kombinaciji sa tim, nazovimo ih, živim instrumentima, odnosno simfonijskim orkestrima. I uz vrijednost i važnu ulogu navedenih skladatelja i mnogi drugi iz mlađih generacija, poput Hansa Zimmera, poput Denija Elfmana koji se proslavio suradnjom sa Timom Bartonom, našim učenicima možete predstaviti kroz njihova najpoznatija filmska ostvarenja koja se u udžbeniku navode u odabranim primjerima i videomaterijalima koji su vam dostupni na e-sferi. Nažalost, zbog tehničkih ograničenja, ja danas s vama neću podijeliti zvučne primjere ovog svega o čemu govorim, ali ću vas uputiti da te sve primjere podijelite s vašim učenicima. Sigurna sam da ćete se s lakoćom snaći u svim sugestijama koje donosi ova nova tematska cjelina, odnosno tematska jedinica udžbenika Glazbena umjetnost 4. Također, ta tematska cjelina obogaćena je dodatnim digitalnim sadržajima, zanimljivim kvizovima, možete ih pronaći na e-sferi. Cijela ta cjelina sadrži više od 20 video primjera. Potpuno vam osigurava da ti sadržaji prate jedan proces usvajanja ishoda našeg predmeta. Ona je usklađena sa onim obveznim sadržajima kurikuluma koji su kao novost stavili filmsku glazbu, jer ona do sad nije bila dio našeg kurikuluma. I uz sve ovo što sam ispričala, naravno tu ima i puno više toga, ja nisam ulazila u širinu, zastupljena je i filmska glazba u Hrvatskoj, jedno posebno polje u kojem ćete naći i vrijedne primjere i vrijedne informacije, vjerujem čuti i nešto novo. Sve zajedno, jedan kvalitetan pristup, lijep, sistematičan, razumljiv, podrška i nama i učenicima, i evo ja se zaista radujem, a i veselim da ćete se u ovoj nastavnoj cjelini služiti sa svim što je Školska knjiga za vas pripremila. Mislim da je filmska glazba jako važna u našim nastavnim sadržajima i da ju treba kvalitetno obrađivati. Eto, o filmskoj glazbi smo rekli dovoljno. Prepuštam evo Ivani riječ da nastavi sa našim webinarom. Evo, zahvaljujem Ozani, ovo je bilo doista iscrpno sa svakako informacijama koje će nam koristiti u daljnjem nastavnom procesu. No, međutim, naš udžbenik glazbena umjetnost osim filmske glazbe također donosi i brojne druge tematske jedinice, odnosno cjeline, koje su u potpunosti prilagođene novom kurikulumu i svakako sam taj kurikulum, odnosno sadržaji koji se nalaze u udžbeniku su usklađeni sa međupredmetnim temama koje su znači uklopljene unutar udžbenika. Također je bitno napomenuti da uz udžbenik je i cjelokupna ta detaljna podrška za nastavnike, ne samo u vidu tog tiskanog izdanja, nego i u vidu digitalnih sadržaja koje ćemo naravno nešto malo kasnije predstaviti. Međutim, ovaj udžbenik svakako ne bi nastao da nisu tu bile naše vrijedne autorice koje su zaslužne za sam sadržaj. Tu je nama već poznata i etablirana profesorica Nada Medenica sa velikim i izuzetnim iskustvom rada u gimnazijskom obrazovanju, te uz nju također suradnica i vrlo poznat tandem zajednički, doktorica znanosti Rozina Palić-Jelavić. Zajedno su znači iznjedrile u tom svom bogatom znanstveno-stručnom radu jedan vrlo kvalitetan udžbenik kojeg evo donosi naš izdavač Školska knjiga za ovaj gimnazijski program. Evo, možemo se malo detaljnije upoznati i sa prepoznatljivom organizacijom. Hoćeš nam nešto malo detaljnije reći, Ozana? Hoću. Evo. Dakle, prepoznatljiva organizacija Školske knjige u sva četiri zapravo udžbenika za glazbenu umjetnost temelji se
po meni na jednoj jako važnoj stvari, a to je ova legenda grafičkih simbola koja se nalazi na samom početku, koja razjašnjava i nama i našim učenicima kako su stvari poslužene, koje znakovi prate određene aktivnosti. Tu je i pojmovnik koji je na neki način jako dobra baza i za provjeriti neke stvari. Popis audio video zapisa sa dodatnim digitalnim sadržajima koji se nalaze na e-sferi. Također i tablica sa ishodima i odgojno-obrazovnim očekivanjima među predmetnih tema u udžbeniku koja se nalazi na samom kraju udžbenika. I razni drugi sadržaj poput recimo ovog Sada možemo, gdje se na neki način indirektno ukazuje na usvojenost ishoda koji proizlaze iz određenih nastavnih cjelina. Također, bogatstvo sadržaja se prepoznaje i u činjenici da su svi događaji iz povijesti glazbe na neki način povezani sa tom svjetskom povijesti, sa hrvatskom povijesti, sa umjetnošću, sa medicinom i drugim disciplinama, što nam daje onu jednu širinu, onu jednu, nazovimo ju opću kulturu, koja ima veliku vrijednost u današnje vrijeme u našem društvu. Meni osobno su najdraži ti trenuci, zapravo kad djeci ukažem na nekakve događaje iz povijesti koje su oni naučili na nekom drugom predmetu, pa to na neki način povežemo sa glazbom, pa onda oni shvate kontekst nekog vremena o kojem možda nešto već znaju, ali nisu strukturirano sadržaj umetnuli u određeno vrijeme. Evo, meni osobno ove, nazovimo ih vremenske lente, možemo tako reći, da, Ivana, jel da? Su super i baš ih često koristim. Također, tu vam je i ova, ja sam je nazvala vizualna podrška analizi glazbenih primjera. Onaj trenutak kad hoćete učenicima ukazati na nešto u zvuku, bez obzira što jedan velik dio naših učenika nije obrazovan na način da čita note, ali nekako ipak uspiju ispratiti iz ovih malih grafičkih prikaza te nekakve detalje na koje mi ukazujemo. Tako je. Bitni svakako detalji, odnosno dodatne još vrijednosti udžbenika, svakako je njegov sadržaj, ali taj sadržaj potrebno istaknuti pogotovo u ovoj glazbi 20. odnosno 21. stoljeća koja je sama po sebi terminološki vrlo zahtjevna. Ovdje je ta suvremena terminologija vrlo usklađena u cjelokupnom udžbeniku i taj jedan znanstveno-istraživački pristup kojeg su same autorice izabrale za izgradnju samog sadržaja, također je bitno istaknuti da je u biti samo i ciljenoj publici, a to su prije svega naši učenici, izložena jednoj vrlo razumljivoj čitalačkoj razini. Tako da taj jedan okvir samog sadržaja je vrlo shvatljiv, a s druge strane jako, jako stručan. Tako da je to jedna od ključnih vrijednosti samoga udžbenika. Ono što smo također već ranije istaknuli i naglasili, nije udžbenik sam za sebe ovdje jednako važan, nego također tu nam dolaze i ti digitalni alati, odnosno digitalna sama podrška koja se nalazi na platformi školske knjige, a ona se naziva e-sfera. Znači, tu se nalazi kompletna podrška za cijelu vertikalu od razredne nastave, predmetne nastave do srednje škole, koja je naravno nama u ovom momentu ključna. Kako se dolazi do same e-sfere, mislim da je manje više već svima poznato, svi već nekako to smo integrirali u svoj nastavni proces i rad sa samim učenicima. Poznato nam je da su nam potrebni multimedijalni uređaj, bilo to mobitel, bilo to recimo tablet. Ono što je najbitnije je da taj uređaj posjeduje kameru na koju je naravno skinuta aplikacija i pokretanjem aplikacije otvara se kamera s kojom se skenira ovaj kod koji je istaknut kod svake tematske jedinice. Skeniranjem tog koda automatski se otvaraju dodatni digitalni sadržaji koji znači omogućavaju neometano učenje i sigurno okruženje kako za nastavnika, tako i za učenika. Što se sve konkretno nalazi na toj e-sferi? Tu je jedno doista veliko bogatstvo sadržaja, znači osim digitalnog udžbenika kao takvoga, također imamo čak 267 audio i video primjera. Evo, ta brojka je doista impozantna. Sama izdavačka kuća i autori su se doista potrudili olakšati i pojednostaviti sam nastavni proces i učiniti ga svakako zanimljivim. Osim znači audio i vizualnih
dodatnih materijala. Također tu su nama nastavnicima prije svega vrlo potrebni i korisni godišnji izvedbeni kurikulum i svakako tablica sa ishodima i odgojno-obrazovnim očekivanjima međupredmetnih tema u udžbeniku glazbeno umjetnost, znači s kojima je sve to skupa usklađeno. Ono što je bitno za naglasiti, to je evo jedan od noviteta koji je sada još uvijek trenutno samo u najavi, ali čisto da dobijete dojam o čemu se radi i što će vam također još dodatno oplemeniti i možda olakšati samu pripremu za nastavni proces, to su gotove prezentacije za nastavu. One se trenutno nalaze na školskom portalu u rubrici Nastava na daljinu. Znači kliknemo Nastava na daljinu, odemo dalje na srednje škole, i tu svakako pronađemo naš predmet, to je glazbena umjetnost, saznamo više o svemu tome i ovdje se znači nalaze primjeri pojedinih prezentacija za razrede od prvog do četvrtog razreda gimnazijskog obrazovanja. Sve te prezentacije koje se ovdje trenutno nalaze možete preuzeti izravno na Google Drive. Evo ja ću samo kratko pokazati da vidite kako to izgleda. Znači, evo, otvara vam se Google Drive, to će otići u vaše dijeljene sadržaje na vašem Google računu. Otvarate, recimo, glazbenu umjetnost za četvrti razred i ovdje pronalazite pojedine sadržaje, odnosno prezentacije. Evo, ovdje je konkretno sama prezentacija o glazbenoj umjetnosti druge polovice 20. stoljeća. Vrlo je bitno za naglasiti da upravo te prezentacije su strukturirane terminološki po samome udžbeniku, odnosno na njima ćete znači pronaći sve one najbitnije termine koje učenicima morate i predočiti, nekako im približiti i svakako će vam zasigurno biti jedna olakotna okolnost u realizaciji same nastave. Evo samo tren, može. Možemo dalje. Znači, u same prezentacije tu nam se svakako nalaze, kao što smo već istaknuli, slušalnice i videoteka, pa evo ja ću zamoliti Ozinu da nam nešto malo detaljnije više kaže o svemu tome. Hvala ti, Ivana. Ja sam i prošla godina istaknula vrijednost primjera koji se nalaze na e-sferi. Mislim da je važno da budemo svjesni da je riječ o vrhunskim izvedbama svjetskih i hrvatskih umjetnika. To su svi oni primjeri koji su nekad prije bili na nosačima zvuka. Danas više nitko ni nemamo nekakav pogodan uređaj za reprodukciju toga na našim računalima, pa je dobro da je to sve u digitalnom formatu. Tu su razne snimke koncerata, dokumentarci o stilskim razdobljima, književnicima, skladateljima, arhitekturi. Tu zaista ima pregršt informacija za sve one koji žele znati nešto više. Kroz sve te primjere mogu se zadavati razno razni zadaci za naše učenike u okviru nekakvih istraživačkih, projektnih, malih nekakvih zadataka, grupnih radova i tako dalje. Tu su i čak i neke cjelovite snimke koncerata. Svi video materijali koji su na stranom jeziku imaju hrvatske podnapise, znači usklađene su sa hrvatskim standardnim jezikom, to nam je na neki način i obveza da ga moramo koristiti u sadržajima koje stavljamo pred naše učenike. Ali tu su i dodatni digitalni sadržaji predstavljeni kroz zanimljive igre, poučne kvizove i neke druge digitalne alate koji vam zapravo osiguravaju da ih primijenite vrlo jednostavno, da ih koristite u svom poučavanju, da ih koristite čak i u vrednovanju. Naravno, tu pričamo o onom formativnom, pogotovo danas kad smo jednim velikim dijelom u nastavi na daljinu koja nam je zahtjevna, koja nam je komplicirana, koja u naš predmet unosi nekakve komplikacije vida dijeljenja primjera, slušanja primjera zajedno sa djecom, pa nam šteka, pa oni ne čuju jednako kvalitetno kao mi, pa nam se smrzne slika, pa nailazimo zapravo na probleme kako ono sve što imamo, što znamo prenijeti toj našoj ciljanoj skupini, tim našim učenicima. Pa evo, kroz te digitalne sadržaje je to puno lakše. Istaknuli smo Bird Wall ovdje, to su nekakve novosti, nekakve igrice. Meni je bilo baš simpatično nekakav Pac-Man, pa tu loviš nekakve duhiće. Zgodno, u svakom slučaju pogledajte. Mislim da ima veliku vrijednost i može vam poslužiti možda i u onim nekakvim trenucima kad ono imaš jedno dijete kojem se trebaš posvetiti na nekakvih par minuta pa ćeš nekakve ostale uputiti, ajde dok ja sad nešto s njim tu još izrealiziram, vi odigrajte kviz u ovoj nastavi na daljinu, sve je nekako
podređeno, tako je, olakšano i podređeno tim razno raznim digitalnim alatima koji evo i kroz te sadržaje dolaze do izražaja. Tako je. U same te digitalne sadržaje, na samoj e-sferi, ono što smo već istaknuli, to je nekakvoj podršci također za nastavnike, vrlo je bitno istaknuti da se nalazi i godišnji izvedbeni kurikulum, odnosno nalaze se i tematska planiranja. Sama tematska planiranja, odnosno godišnji izvedbeni kurikulum, usklađeni su također sa svim obaveznim sadržajima propisanima godišnjim izvedbenim kurikulumom, te se sadržaj udžbenika usklađen i sa temeljnim odgojno-obrazovnim ishodima i odgojno-obrazovnim očekivanjima među predmetnih temama koje učenici na nacionalnoj razini u pojedinom predmetu trebaju svakako ostvariti. Dodatna razrada, znači samog GIK-a, nama već poznatog i usvajanje samih odgojno-obrazovnih ishoda, razrađena je kroz ta navedena tematska planiranja svih tematskih cjelina udžbenika, to je znači također isto bitno za naglasiti, i upravo ta tematska planiranja omogućavaju nam siguran i jednostavan put usvajanja odgojno-obrazovnih ishoda, ali zadržavajući pritom fokus na manjoj cjelini udžbenika i ciljanim sadržajima. Znači ovo je vrlo bitna stavka koja u biti od strane samoga izdavača i autorica nama nastavnicima u tom nekakvom planiranju nastave olakšava i pojednostavljuje sam proces nastanka određenog nastanka određenog nastavnog procesa. Tako da svakako je hvale vrijedno dobiti i ovakvu nastavničku podršku. Uz e-sferu tu su nam još i dodatne digitalne mogućnosti, to je nama također isto već poznat MozaBook, odnosno MozaWeb, koji daje pristup svim digitalnim udžbenicima školske knjige, koji također nudi dodatne interaktivne mogućnosti poput pretraživanja recimo pojedinih informacija nekih od skladatelja ili pojedinih pojmova, što je recimo za ovaj udžbenik četvrtog razreda izuzetno bitno, kao što smo napomenuli na početku u vidu te same terminologije, ali također mogu i nastavnici i učenici kroz ovu platformu kreirati i vlastite sadržaje, odnosno prezentacije, te ih dijeliti kako sa svojim kolegama, tako i recimo i šire. Tako da evo, još jedna dodatna sama digitalna podrška je ovdje ključna i bitna. Međutim, ne samo što sam izdavač školska knjiga, odnosno cjelokupni taj sistem daje podršku i nastavnicima i učenicima u vidu recimo samih udžbenika i dodatnih digitalnih alata. Također sam izdavač daje još jednu dodatnu mogućnost napredovanja samim nastavnicima, a to je kroz svoju akademiju znanja. Radi se znači o, pardon, ispričavam se. Pobjegao je prst, ok. Radi se znači o predavanjima modularnima koji daju jedne opsežne edukacije u smjeru gdje mi recimo možda stručno nismo gdje stručno nismo toliko duboko ušli u vidu nekakve psihologije, u vidu recimo danas sve popularne i naravno potrebne kreativnosti, gdje mora ta kreativnost svakako biti ugrađena u svaku nastavnu jedinicu, odnosno u svaki nekakav obrazovni sadržaj koji predajemo samim učenicima. Predavači koji su organizirani, odnosno sudjeluju u ovoj Akademiji znanja, to su sve istaknuti stručnjaci svojih područja, pa evo tu su neka od tih imena navedenih, a vjerujem da ste već i sami prisustvovali pojedinim od ovih predavanja i da već imate vrlo pozitivna iskustva o svemu tome. Naravno, pričamo jako puno o tome kako je tu podrška za nas, ali tu je podrška i za učenike i u tiskanom i u digitalnom sadržaju. Na e-sferi, vjerujem da znate, postoji prilagodba za fond za disleksiju. Mi danas dosta imamo učenika koji se bore sa disleksijom, diskrafijom, diskalkulijom. Postoje razne poteškoće iz tog spektra. Meni osobno učenici koji imaju disleksiju koriste digitalno izdanje udžbenika i puno puta sam već od njih čula da im je to korisno, da se puno lakše snalaze u tome. Naravno, prilagodba veličine fonta dobro dođe i nama, jel tako Ivana? Da. Tu je i kazalo imena. Ja se uvijek smijem, hvala im na tom fonetskom izgovoru, puno puta sam čula za Chopina da je to Chopin, pa eto, fonetski Chopin. Izgovor, da, Chopin. I tako dalje. dobro dođe, pa nekad čak i nama samima neke stvari jednostavno ono, zaboraviš kako se točno izgovaraju. I naravno, pojmovnik i ova legenda grafičkih simbola koja je
ima više korist na njima nego nama, bar bi tako trebalo biti, mi vjerujemo da zapravo jest tako. Tako je. I u biti, sve ovo skupa što smo sada predstavili kroz ovaj udžbenik glazbenu umjetnost za četvrti razred gimnazijskog obrazovanja, treba svakako istaknuti da njemu prethode nama već poznata izdanja i za prvi, drugi, odnosno treći razred, i da su svi međusobno usklađeni, daju cjelokupnu i detaljnu podršku kako za nastavnike, tako i za učenike, i naravno sve za pripremu i izvođenju nastave na jednom mjestu. Nama je već poznat autorski tim koji osigurava ove udžbenike. Za prvi i za drugi razred tu nam je autorica profesorica Nada Medenica, za treći i za četvrti razred nama već poznat tandem profesorice Medenica i profesorica, odnosno doktorica znanosti Rozina Palić i Jelavić. I za sam kraj, evo, htjeli bismo istaknuti pojedine kontakte, odnosno kontakt naše urednice za glazbenu umjetnost i kulturu školske knjige. To je naša, evo, već poznata Petra Pavić, koja nas je lijepo pozdravila na početku i dala uvodnu riječ. Također, ako imate bilo kakvih upita, možete se javiti konkretno sada u chat. Ako ne, evo, tu je njen mail kontakt, uvijek je dostupna. Imamo još nešto za dodati? Pa evo, mi smo došli do kraja, vjerovali, ne, kratko i slatko. Pa... Znate kako, kad u udžbeniku pronađeš suradnika, onda se tog udžbenika držiš i svoje suradnike čuvaš i u svoje suradnike ulažeš, pa evo, mi smo upravo iz tog razloga i odlučile sudjelovati u ovom webinaru. Smatramo da školska knjiga ima vrijednosti koje treba propagirati, promovirati, istaknuti. Koristimo njihove udžbenike, zadovoljni smo s udžbenicima, zadovoljni smo sa digitalnim sadržajima, vidimo da se trude, vidimo da to sve skupa ide nekud naprijed. Da, i evo, ja osobno, a vjerujem, Ivana, da se slaže sa mnom, veselimo se svemu onom što slijedi, tako, možda i nekakvim novostima. Vrijeme je digitalnog poučavanja, svima nam je potrebna podrška i pomoć, i evo, mislim da školska knjiga tu ne zaostaje, da sve ono što smo do sad dobili je korisno, i vjerujem i iskreno se nadam da će tako biti i u budućnosti. Mi vam se zahvaljujemo na pažnji. Tako je. Što ste poslušali ovo što smo imale reći. Evo, ja se osobno nadam da će filmska glazba postati neizostavan dio vaše nastave, kao što je to kod mene, da ćete se radovati svemu onom što smo vam danas ispričali sa vašim učenicima, da ćete se služiti udžbenikom, i evo, to je to za nas, od nas za ovaj puta. Hvala još jednom na pažnji. Hvala vam i lijep pozdrav do sljedećeg puta. Pozdrav iz Zagreba.